Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu. Danas nas zanima toplo-hladni kontrast, ali krećemo s kratkim i brzim ponavljanjem gradiva. Svaku lekciju o bojama je najlakše započeti krugom boja. O tome smo opširnije govorili u lekciji koja se, nećete vjerovati, zove krug boja. Zašto su boje u krugu boja tako raspoređene? U sredini su tri osnovne, crvena, žuta, plava. Kombiniranim miješanjem te tri boje dobijemo sve boje koje su u krugu boja. Kad miješamo dvije osnovne dobijemo sekundarnu ili izvedenu boju. Iz crvene i plave dobijemo ljubičastu, iz crvene i žute narančastu i plava i žuta daju zelenu. Idemo sad složiti ovaj vanjski krug boja. Premjestimo crvenu, plavu i žutu u krug, premjestimo narančastu, ljubičastu i zelenu. Vidimo da se krug već popunio. Još nam nedostaje par boja i imamo puni krug. Na primjer, treba nam žuto-zelena. Samo njeno ime nam kaže da je ona spoj žute i zelene. Ona je spoj boja koje je okružuju na krugu boja. Vidimo da smo popunili jedno prazno mjesto. Fali nam još žuto narančasta. I ona je spoj boja koje je okružuju. Na taj način popunimo krug. Zato su boje tako raspoređene i ako još ne znamo na pamet koje boje miješati, možemo se uvijek vratiti na krug boja i malo se podsjetiti. Sad ću maknuti unutrašnji dio kruga. Ostaje nam u biti samo vanjski dio i dolazimo do toplih i hladnih boja. Razdvojit ćemo krug da se još lakše snađemo. Podjela na tople i hladne boje je direktno uvjetovana svijetom oko nas. Na primjer, ako slikamo vatru, svi krenemo žutom, narančastom, crvenom. To su tople boje. Ako slikamo snijeg i led, okrenut ćemo se plavoj, možda ljubičastoj. Vjerovatno ćemo ih miješati s puno bijele, ali cijeli dojam slike je plavkast. Plava je hladna boja. Ako vam je teško zapamtiti, sjetimo se šta se desi kad peremo ruke i otvorimo vodu. Obično vidimo crvenu i plavu oznaku. Ako okrenemo više prema crvenom, topla voda, ako okrenemo više prema plavom, hladna voda. Ok, osim ako vam je majstor krivo spojio. Znači zapamtimo, sve što je na crveno, to je toplo, sve što je na plavo, to je hladno. I sad dolazimo do ljubičaste. Ona je spoj crvene i plave. Znači jedne tople i jedne hladne boje. Ako je više crvene, ljubičaste djeluje toplije. Ako je više plave, ljubičaste djeluje hladnije. Svaka slika je priča za sebe, pa ako na slici prevladavaju hladne boje i imamo prisutnu ljubičastu, ta ljubičasta će biti najtoplija na toj slici. Kako nam boje djeluju uvijek ovisi o međusobnoj kombinaciji boja na određenoj slici. Idemo sad malo slikati i na primjeru mora i valova vidjeti tople i hladne boje. Krećem s plavom koju ću miješati s bijelom. Sam rad je podijeljen na dva dijela, na nebo i valove. Kod valova je prisutna promjena veličine, malo veći potezi u donjem dijelu slike nam sugeriraju da su tu valovi koji su nam bliži i koji nam zbog toga djeluju veći. Kako idemo prema liniji horizonta, valovi se smanjuju. To bi nam trebalo predočiti udaljenost, smanjivanje detalja. Slikanje sam podijelio u dvije faze, nazovimo ih hladnom i toplom fazom. U prvom dijelu rada koristim samo plave boje koje miješam s bijelom, slikam nebo i more. Nakon toga krećem s toplim bojama, žute i narančaste miješane s bijelom. Danas nam je tema toplo-hladni kontrast, ali rad nije zbog toga podijeljen u dvije faze. Prvi dio, kad slikam s plavom, radim pod navodnicima mokro u mokro. Na poslikanu površinu, na kojoj boja još nije suha, nanosim nove slojeve boje. Kad bi na mokru plavu počeo slikati na primjer narančastom, vrlo brzo bi na samoj slici došlo do mehaničkog miješanja boja. Mehaničko miješanje boja je kad miješamo pigment na paleti i na neki način ga prenosimo na podlogu, recimo kistom. To bi nam se desilo na slici jer bi plava reagirala s žutom iz narančaste i dobili bi zelenu. Znamo već, zelenu dobijemo od žute i plave. Neželjeno miješanje boja sam izbjegao tako da sam između tople i hladne faze imao pauzu. Kad su se slojevi nijansi plave osušili, na njih sam slikao toplim bojama. Dok je slika bila samo u nijansama plave, djelovala je kao da bura puše i sve je valovito. Zamislio sam kao da se malo nazire sunca kroz oblake i taj sjaj vidimo na nebu i u oceanu na vodi, na vrhovima valova. Slikanjem u više slojeva stvaramo slikarsku teksturu. Površina postaje hrapavija od boje koje smo na nju nanijeli.
Kad krenemo ponovo slikati, boja se na nekim mjestima prima upravo tamo gdje je površina hrapava, odnosno izdignuta. Kod ovakvog motiva morskih valova, gdje se pojavljuje puno oblika koji nisu potpuno jasno definirani, to nam može biti vrlo korisno jer je rad zanimljiviji. Danas sam želio još više iskoristiti hrapavu površinu slike, pa nisam slikao kistom, već sam koristio slikarsku lopaticu. Naš, to jest vaš današnji zadatak bi bio istražiti toplo-hladni kontrast na motivu morskih valova. Nije nužno slikati kistom, ovoj temi bi mogli pristupiti i kolažem. U tom slučaju ne bi imali problema s neželjenim miješanjem boja. Kad spomenemo slikarske tehnike, obično pomislimo na tehnike u kojima boju nanosimo kistom na podlogu. Ne razmišljamo o tome da je i kolaž slikarska tehnika. Boja je na površini kolaž papira. Kombiniranjem manjih ili većih komadića miješamo boje. Ako imamo dovoljno sitne komadiće, to je već optičko miješanje boja. Probajmo se malo poigrati. I znamo već. Pustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!